U posljednjim danima travnja 1945. kada je Berlin već bio labirint ruševina, a Reich sveden na nepovezane fragmente, Karl Dönitz, veliki admiral Kriegsmarine i vrhovni zapovjednik njemačke podmorničke flote, znao je da je rat izgubljen. Ipak pokušao je kontrolirati jedini dio vojnog aparata koji je još funkcionirao na organiziran način. U-boote raspršene po Sjevernom Atlantiku, Sjevernom moru i pristupima Baltičkom moru. U tim danima općeg kolapsa podmorska radioveza i dalje je slala poruke, dnevnici plovidbe još su se ispunjavali, a zapovjednici su pokušavali održavati kontakt s bazom u Flensburgu, gdje je Dönitz uspostavio svoje privremeno zapovjedništvo nakon pada Berlina. U tom je kontekstu počela rasprava o posljednjoj strateškoj odluci podmorničke snage, naredbi da se dobrovoljno potopi cijela flota kako bi se spriječila njezina zarobljavanja. Ta je naredba imala kodno ime koje je kružilo Kriegsmarineom još prije nego što je rat potonuo u kaos, operacija Regenbogen Duga. Plan nije bio improviziran. Od 1943. kada je bitka za Atlantik odlučujuće počela ići u korist saveznika, Dönitz je razmatrao mogućnost da, ako Njemačka izgubi rat, neprijatelj pokušava osvojiti najsuvremenije U-boote, posebno revolucionarne tipove 21 i 23, sposobne tjednima ploviti pod vodom zahvaljujući snorkelu i novim baterijskim sustavima. Bili su to podmornice koje bi mogle promijeniti ravnotežu mornarice da su ušle u službu godinu dana ranije. Admiral je znao da ne smije dopustiti da te tehnologije padnu netaknute u britanske, američke ili sovjetske ruke. Ova ideja o potapanju flote nije bila prva u njemačkoj pomorskoj povijesti. Postojao je presedan u Scapa Flowu 1919, kada su mornari Visoke carske zapovjedništva potopili svoju površinsku flotu kako bi spriječili da je pobjedničke sile Prvog svjetskog rata podijele. Dönitz je tu akciju smatrao činom vojne časti i bio je spreman ponoviti je. Zapravo, neki časnici Kriegsmarine smatrali su da bi bilo ponižavajuće da njemačke podmornice budu izložene kao trofeji u neprijateljskim lukama. Potapanje je, prema njegovom mišljenju, bio jedini dostojanstven izlaz. S obzirom na kolaps vojne situacije na kopnu, operacija je djelomično aktivirana u posljednjem tjednu travnja. Naredba nije odmah kružila cijelom flotom, jer se Dönitz bojao da bi opća poruka mogla biti presretnuta. Regionalna zapovjedništva dobila su fragmentirane upute, ponekad usmene, koje su navodile da se vozila koja ne mogu pobjeći u Norvešku moraju uništiti. U bazama na Baltiku već su postojali primjeri. Nekoliko U-boota sabotirale su vlastite posade prije nego što su sovjetske jedinice zauzele brodogradilišta u Danzigu i Gotenhafenu. U Sjevernom moru, međutim, naredbe su bile zbunjujuće, jer su mnoge podmornice još bile na patroli ili su bile u tranzitu prema područjima za opskrbu. Travnja, dok je Hitler izvršavao samoubojstvo u Führerbunkeru, Dönitz je preuzeo zapovjed nad Reichom po uputama iz političke oporuke diktatora. Iako je znao da je njegova vlast nominalna, kontrolirao je lanac zapovjedanja u mornarici. Tada je ozbiljno razmotrio izdavanje opće naredbe Regenbogen. Unutarnja situacija bila je očajna, cijeli gradovi padali su pod sovjetsku ili savezničku kontrolu, komunikacije su bile prekinute, a Luftwaffe više nije postojala kao operativna sila. Kriegsmarine je bio jedini korpus koji je održavao disciplinu, a Dönitz se bojao da bi podmorski kaos mogao izazvati dezercije ili izolirane odluke koje bi bilo teško opozvati. Svibnja, u jednoj od posljednjih strateških odluka njemačkog mornaričkog zapovjedništva, sastavljena je kodirana poruka za flotu: pripremiti trenutačno potapanje U-boota u slučaju predaje. Dokument je uključivao tehničke upute: otvaranje poplavnih ventila, detoniranje unutarnjih naprava za autodestrukciju i osiguranje uništenja kriptografskih uređaja poput Enigma strojeva i kodnih knjiga. Zapovjednici koji su primili obavijest počeli su se raspoređivati u prikladne luke kako bi izvršili plan, posebno u bazama na Baltičkom moru i u još njemačkim utvrđenim skloništima.
Mnogi su to učinili uvjereni da je to konačna i neopoziva naredba. Međutim, ono što je uslijedilo pokazalo je unutarnju proturječnost koja je vladala Trećim rajhom u njegovim posljednjim danima. Sam Dönitz, koji je podržavao ideju uništenja flote da bi spriječio njezinu zarobljavanje, shvatio je da bi to bez konzultacija sa saveznicima moglo ugroziti njegov krajnji cilj. Pregovarati o djelomičnoj predaji koja bi omogućila stotinama tisuća njemačkih vojnika da pobjegnu u britanske ili američke zone, umjesto da završe kao zarobljenici SSSR-a. Drugim riječima, uništavanje U-boota moglo je zvučati časno s vojnog stajališta, ali politički bi se moglo smatrati sabotažom koja bi naljutila saveznike, osobito britansko admiralitet. Pritisak je došao izravno od maršala Montgomerya i britanskih mornaričkih zapovjednika u sjevernoj Njemačkoj, koji su poslali i zaslanike i poruke inzistirajući da se flota preda netaknuta. Velika Britanija je pomno pratila razvoj novih njemačkih električnih podmornica i željela ih je zarobiti što više. Nisu ih samo željeli proučiti, htjeli su spriječiti da Sovjetski savez dobije i jednu prilikom kasnije raspodjele. Dönitz, pokušavajući kupiti vrijeme za evakuaciju trupa s Baltičkog mora, shvatio je da ne smije riskirati odmazdu. Svibnja dogodila se prekretnica. U ranim satima dana protunaredba je žurno sastavljena u Flensburgu. U njoj je operacija Regenbogen poništena i sve posade su uputile da se pripreme za predaju pod strogo zabranom potapanja podmornica. To je bila odluka koja je proturječila godinama mornaričkog indoktriniranja i koja je, u nekim slučajevima, stigla prekasno. U bazama blizu bojišnice, osobito na istočnom Baltičkom moru, nekoliko podmornica već je bilo uništeno od strane vlastitih posada. Druge su bile u pokretu i nikada nisu primile ažuriranu naredbu. Neki kapetani čak su vjerovali da je protunaredba lažna ili proizvod savezničkog ometanja i nastavili s pripremama za autodestrukciju. Unatoč tome, većina U-boota u lukama sjeverne Njemačke ili u plovidbi prema položajima čekanja primila je protunaredbu na vrijeme. Zapovjednici su bili zbunjeni, u roku od nekoliko sati prešli su od priprema za uništenje svojih brodova do toga da ih moraju predati netaknute neprijatelju. U nekim slučajevima eksplozivi su već postavljeni i morali su se ukloniti, a na više od jedne podmornice uništena je kriptografska oprema prije nego što je naredba opozvana. Zbog toga su neki U-booti predani saveznicima stigli bez kodova ili tehničkog osjetljivog materijala. Kaos posljednjih ratnih dana objašnjava zašto je operacija Regenbogen bila djelomična, dovoljno raširena da desetine podmornica budu namjerno potopljene, ali nedovoljno kontrolirana da se provede dosljedno. Svibnja, kada su njemačke snage na sjeveru kapitulirale pred Britancima, U-booti koji su još bili u službi počeli su primati nove upute za odlazak u savezničke luke i formaliziranje predaje. Ipak napetost se nije smanjila. U radiokanalima stalno se ponavljalo upozorenje. Svaki brod koji pokuša pobjeći ili se potopiti bit će napadnut, a posade smatrane prekršiteljima prekida vatre. Tijekom sljedećih sati pojavili su se kontradiktorni izvještaji. Neke podmornice prijavile su pokušaje sabotaže od strane mornara koji su odbijali predaju. Druge su prijavile manje pobune u kojima su časnici prisilili posadu da prihvati predaju. U 2 dokumentirana slučaja već oštećene podmornice potopili su kapetani prije ulaska u luku, navodeći nemogućnost plovidbe. Ta potapanja, iako tehnički obrambena, dodala su se dugom popisu gubitaka povezanih s operacijom. Svibnja, kada je njemačka predaja službeno potpisana u Reimsu, operacija Regenbogen već je bila zbunjujući podsjetnik naredba koja je kružila, djelomično provedena, a zatim poništena pod pritiskom. Mnogi posade nikada nisu saznali što se dogodilo u vrhovnom zapovjedništvu. Znali su samo da ono što im je obećano kao posljednji čin odanosti više nije važeće.
Kad su stigli završni izvještaji, saveznici su zabilježili više od 100 podmornica namjerno potopljenih od strane vlastitih posada u posljednjim ratnim danima. Ostale su već bile u plovidbi prema lukama predaje. Masovna predaja njemačkih podmornica u svibnju 1945. Zora 5. svibnja 1945. zatekla je Atlantik u čudnoj tišini, kao da su pomorski putovi koji su godinama bili mjesto potjera, torpeda i konvoja pod zaštitom odjednom ostali prazni. U stvarnosti nisu bili. Desetine njemačkih podmornica polako su izlazile na površinu na raznim točkama Sjevernog mora, Sjevernog Atlantika i La Manša. Izranjale su na površinu poput stvorenja koja su predugo živjela pod pritiskom oceana, a sada su se predavala svijetu koji ih više nije ni strahovao ni trebao. Bio je to početak jednog od najspecifičnijih epizoda neposredne poslijeratne povijesti. Masovna i organizirana predaja više od 150 U-boota u svega nekoliko dana. Službena naredba stigla je prethodnog popodneva. Protunaredba kojom se poništava operacija Regenbogen obvezivala je sve posade da zaustave svaki pokušaj samopotapanja i pripreme signale za identifikaciju pred saveznicima. Od tog trenutka svaka podmornica morala je ploviti na površini, odašiljati poruke u otvorenom kodu i uputiti se u određenu luku radi predaje. Britansko admiralitet postavio je stroge kriterije. Oni koji su se nalazili u Sjevernom Atlantiku morali su ploviti prema Londonderriju u Sjevernoj Irskoj. Oni blizu Sjevernog mora trebali su biti primljeni u Loch Eriboll, Scapa Flow ili Invergordon, a oni blizu La Manša bili su eskortirani prema Weymoutu, Portsmouthu ili Bristolu. Američke jedinice primile su nekoliko podmornica u Newfoundlandu ili lukama istočne obale. U roku od nekoliko sati pomorski putovi bili su ispunjeni signalima na njemačkom jeziku odašlanim u otvorenom obliku. Predajemo se. Saveznici, iznenađeni disciplinom podmorničke flote, počeli su organizirati obrnute konvoje. Umjesto ratnih brodova koji love U-boote, U-booti su tražili eskortu da se predaju. Britanski dokument od 7. svibnja zabilježio je činjenicu koja je prije nekoliko mjeseci bila nezamisliva. Promet neprijateljskih podmornica prema predaji je stalan i zahtijeva koordinaciju ekvivalentnu konvoju. Vizualni spektakl bio je neviđen. U Sjevernom moru nekoliko britanskih razarača primijetilo je izolirane točke koje su polako izlazile, poput crnih mrlja koje probijaju površinu. Kad bi im se približili, nalazili su U-boote u formaciji, s palubama prepunim mornara u odmoru. Mnogi su improvizirali bijele zastave od plahti ili pocepane uniforme. Drugi su jednostavno podizali ruke ili mahali lampama. Britanci su naredili da nitko ne puca osim ako podmornice pokušaju zaroniti. Prva dokumentirana masovna predaja dogodila se u Loch Eribollu, na sjevernoj obali Škotske, impozantnoj prirodnoj luci gdje se planine naginju nad tamnom i dubokom vodom. Od 10. svibnja počeli su stizati prvi U-booti. Kapetan HMS Onslaught opisao je prizor kao gvozdeni pogrebni mimohod, dok su više od 10 podmornica ulazile jednu za drugom, svaka sa svojom posadom formiranom na palubi i pozdravljajući britanske brodove vojnički. Bila je to savršena slika kraja rata na moru. No, predaja nije bila samo tiha parada. Svaki dolazak uključivao je pomni postupak. Čim bi podmornica uplovila u luku, bila je okružena manjim brodovima koji su prevozili naoružane britanske marince. Oni su odmah ulazili na brod, preuzimali kontrolu nad zapovjednom kupolom i zapovjedali posadi da se formira na palubi. Njemački časnici morali su predati pištolje i dnevnike, dok su savezni tehnici pregledavali unutrašnjost broda kako bi se uvjerili da nema eksploziva ili mehanizama pripremljenih za potapanje. Prioritet je bio jasan: spriječiti svaki kasni sabotažni čin koji bi uništio vrijednu tehnologiju. Mnoge podmornice stigle su u lošem stanju. Neke su ostale danima bez održavanja, neki s oštećenim motorima ili curenjem koje je otežavalo plovidbu na površini. U 1009 predan je s tek jednom funkcionalnom propelerskom elisom.
U 516 stigao je u eskorti britanskog razarača nakon što mu je na pola puta otkazao dizel motor. Drugi su imali oštećenja dubine, posljedica zadnjih protupodmorskih napada čak i nakon 4. svibnja. Rat na moru još nije potpuno završen. Do 8. svibnja nekoliko savezničkih zapovjednika još je napadalo U-boote koji nisu primili naredbu o prekidu vatre. Najveće britanske luke također su počele puniti podmornicama. U Scapa Flowu, bivšem groblju potopljene Hoxie flote 1919 desetine podmornica privezanih jedna uz drugu nenamjerno su prizivale povijest njemačke carske flote. Za britanske mornare navikle 6 godina smatrati U-boote nevidljivim neprijateljima, gledati ih sada poravnane, nepomične i tihe bilo je gotovo nadrealno. Luka Londonderry u Sjevernoj Irskoj postala je glavni centar primanja. Tamo su formirane specijalizirane ekipe za inspekciju, klasifikaciju i čuvanje podmornica. Saveznici su željeli razumjeti koje jedinice predstavljaju tehnološki napredak, a koje su zastarjeli modeli. Među njima su se isticali tipovi 21, poput U-2511 i U-3018, koji su predani gotovo netaknuti. Britanci su bili iznenađeni sposobnostima ovih modela pod vodom. Mogli su ploviti potopljeni brzinama koje britanski razarači jedva mogu doseći na površini. Tehnološki šok bio je ogroman. Starije podmornice, međutim, jedva su izazivale interes. Neki tipovi 7. i 9. poslani su izravno u zone čekanja za razgradnju. Ipak, sve su morale proći inicijalnu inspekciju, koja je uključivala stalnu prisutnost tumača i njemačkih tehničara angažiranih od Britanaca kao privremeno zadržani stručnjaci. Većina posada kasnije je poslana u logore za ratne zarobljenike, ali mali broj zadržan je da pomogne u dezintegraciji i upravljanju sustavima koje Britanci nisu detaljno poznavali. Opseg predaja bio je toliko velik da su saveznici morali improvizirati dodatne luke. U Weymouth-u, primjerice, lokalni ribari su s čuđenjem promatrali kako više od pola tuceta U-boota biva vučeno prema obali. U nekim slučajevima nedostatak goriva prisilio je podmornice da improviziraju jedra ili traže da budu vučene od ulaza u kanal. Nisu svi stigli u optimalnom stanju, par njih imao je plijesan na baterijama i curenja u odjeljcima koji su intenzivno mirisali na dizel. U međuvremenu, američka flota počela je primati svoje primjerke. U Newfoundlandu 2 podmornice predale su se nakon dugih plovidbi pod savezničkom eskortom. Američki tehničari bili su posebno zainteresirani za snorkel, sustav koji je omogućavao njemačkim podmornicama punjenje baterija dok su gotovo potpuno potopljene. Za američku mornaricu, naviknutu na podmornice koje se moraju potpuno izroniti za punjenje, ovo otkriće bilo je od ogromnog strateškog značenja. Ali ono što je najimpresivnije nije bila samo tehnologija, već disciplina njemačkih posada. Unatoč kolapsu Rajha, mnogi podmorničari održavali su strogo, gotovo ceremonijalno ponašanje. Stizali su u luke uniformirani, s urednim oznakama, predavali oružje i zastave s formalnošću. U U-2326 primjerice, kapetan je naredio posadi da se formira na palubi i odgovara na svaku britansku naredbu na njemačkom s čvrstim jawohl, kao da rat nije završio. Nekoliko savezničkih časnika bilježilo je u dnevnicima da je profesionalnost podmorničara bila jednako impresivna koliko i zbunjujuća. Ipak, bilo je incidenata. U najmanje 3 dokumentirana slučaja, neki članovi posade pokušali su uništiti osjetljivu opremu neposredno prije dolaska saveznika. U Utisu 23 mala eksplozivna naprava postavljena u komunikacijski panel otkrivena je na vrijeme. U Utisu 108 časnik je izbrisao tehničke priručnike nekoliko minuta prije nego što je uklonjen. U drugim podmornicama kapetani su bacili enigma strojeve ili kodne knjige preko palube. To je izazvalo napetosti s Britancima, koji su imali stroge naredbe da spriječe gubitak tehnologije.
Izuzetan slučaj dogodio se u U-977, čiji je kapetan Heinz Schäfer odlučio ploviti prema Argentini umjesto da se preda. Ova priča bit će obrađena kasnije, ali ilustrira klimu nesigurnosti koja je pratila predaju. Nisu svi zapovjednici prihvatili poraz na isti način. Svibnja, samo tjedan dana nakon njemačke kapitulacije, saveznici su primili 174 predane podmornice. Bio je to kolosalni broj, još impresivniji s obzirom na to da je 50-ak drugih potopljeno od vlastitih posada u prethodnim danima. Za saveznike inženjere, raspolaganje tako velikom količinom tehničkog materijala predstavljalo je jedinstvenu priliku za proučavanje, kopiranje i ponovno osmišljavanje podmorničkog ratovanja u neposrednoj poslijeratnoj epohi. Najznačajnije je da masovna koncentracija U-buta u britanskim lukama nije imala presedana u modernoj pomorskoj povijesti. Britanci su imali toliko njemačkih podmornica u nizu da su morali osmisliti vizualni kod kako ih ne bi pobrkali. Neki su bili obojeni velikim bijelim brojevima, drugi su dobili posebne oznake prema svojoj namjeni, proučavanje, razgradnja ili predaja saveznicima. Okupljanje te zarobljene flote neformalno su neki časnici nazvali živo groblje Kriegsmarine. Sudbina U-buta koji nikada nisu primili naredbu o predaji. Kraj rata ostavio je dugu sjenu nad Sjevernim Atlantikom, Sjevernim morem i Baltičkim morem. Iako se više od 150 njemačkih podmornica predalo britanskim i američkim snagama u svega nekoliko dana, manji, ali značajan broj ostao je izvan bilo kojeg lanca zapovijedanja. Neke su plovile predaleko, druge su bile oštećene, a neke su jednostavno šutjele u oceanu sada pod saveznom kontrolom. Te jedinice, izgubljene u kaosu, odigrale su jednu od najmračnijih i najdvosmislenijih epizoda završetka rata na moru. U-buti koji nikada nisu primili naredbu o predaji ili su je ignorirali. Posljednji dani travnja i prvi dani svibnja pretvorili su Atlantik u prostor zasićen komunikacijama. Poruke su se ponavljale, smetale jedna drugoj ili stizale nepotpune. Zapovjedništvo u Flensburgu, pod pritiskom kolapsa, slalo je nedosljedne upute. Poništenje operacije Regenbogen stiglo je prekasno mnogim jedinicama. Neke podmornice bile su toliko daleko da su njihove kratkovalne radio veze primale tek fragmente prijenosa. S gledišta zapovjednika granica između prave naredbe i neprijateljske smetnje bila je teško uočljiva. Jedan od najpoznatijih slučajeva bio je U-530, koji je patrolirao u zapadnom Atlantiku kada je rat završio. Njegov kapetan, Otto Wermuth, kasnije je tvrdio da nikada nije primio naredbu o predaji od njemačkog mornaričkog zapovjedništva. Jedino što je primio bile su savezničke poruke koje zahtijevaju trenutnu predaju svih podmornica. Za neke zapovjednike prihvatiti instrukciju neprijatelja bez potvrde vlastitog vrhovnog zapovjedništva značilo je izdaju. Zato se U-530 odlučio uputiti prema jugu, daleko od glavnih ruta, u nadi da će izbjeći napade dok odlučuje što učiniti. Slučaj U-977 pod zapovjedništvom mladog kapetana Heinza Schäfera postao je legenda. Ova podmornica nalazila se u vodama Sjevernog Atlantika kad je primila fragmentirane vijesti o predaji. Službena verzija Schäfera navodi da je naredbu primio, ali odlučio je odmah je ne izvršiti. Njegova namjera bila je izbjeći da padne u britanske zarobljenike, što je za mnoge njemačke podmorničare bila strašna sudbina. Postojalo je profesionalno poštovanje prema kraljevskoj mornarici, ali i duboko nezadovoljstvo zbog protupodmorničkog rata koji je odnio živote više od 30.000 njemačkih mornara. U priči kapetana, dio posade zatražio je da se upute prema Argentini, jednoj od rijetkih zemalja koja je održavala ambivalentne odnose s saveznicima i gdje bi njemačka podmornica u teoriji mogla izbjeći trenutne odmazde. Tako je započelo jedno od najdužih putovanja zabilježenih u poslijeratnoj povijesti U-buta. 66 dana pod vodom koristeći snorkel gotovo bez izranjanja, izbjegavajući svaki kontakt,
sve do dolaska u Mar del Platu u kolovozu 1945. Ovo putovanje nije samo zbunilo saveznike, već je i hranilo teorije koje će desetljećima kasnije postati utemeljeni mitovi o navodnim bjegovima nacističkih čelnika u Južnu Ameriku. Nisu svi U-booti koji su ignorirali ili nisu primili naredbe išli tako dugim rutama. Neki su jednostavno nestali. U 869 bio je jedan od njih. Ova podmornica nestala je u Atlantskom oceanu u veljači 1945. mjesecima prije kraja rata, ali službeno je bila smatrana nestalom blizu Gibraltara. Međutim, kad su 1990-ih američki ronioci pronašli njezin netaknuti trup ispred obale New Jerseya, postalo je jasno da joj je sudbina bila sasvim drugačija od one zabilježene u njemačkim arhivima. Otkriveno je da je čak i prije konačnog kolapsa dezinformacija i zbunjene komunikacije stvorile stalnu maglu nad podmorskim operacijama. Sličan slučaj bio je u 864, koji je prevozio vojnu tehnologiju i strateške dokumente prema Japanu kada ga je otkrila i potopila britanska podmornica HMS Venturer u veljači 1945. Iako je uništenje nastupilo prije kapitulacije, njegova tajna misija ostala je skrivena desetljećima, a gubitak je doprinio popisu podmornica koje su zbog operativne šutnje ostale izvan službene kronologije predaja. Dramatičnija je bila sudbina U-boota koji su doista primili naredbu o predaji, ali su je njihovi zapovjednici odlučili ignorirati. Ti su slučajevi bili iznimni, ali su otkrivali psihološko stanje nekih časnika u posljednjim danima Rajha. Za određene kapetane, potapanje vlastite podmornice ili smrt u borbi i dalje je bila poželjnija opcija od predaje živ. U nekim lukama Baltičkog mora, osobito tamo gdje su sovjetske trupe brzo napredovale, zapovjednici su znali da predaja ne jamči preživljavanje. U tom kontekstu nekoliko podmornica namjerno su potopljene od strane svojih kapetana, ne kao dio operacije Regenbogen, nego kao osobni čin odbijanja poraza. Jasan primjer bio je U-3503, moderni tip 21, koji, nesposoban probiti sovjetsku blokadu u Baltičkom moru, bio je potopljen od strane svoje posade blizu Goteborga u svibnju 1945. Švedske vlasti djelomično su ga oporavile i dokumentirale čin kao dobrovoljno uništenje, navodeći da su mornari radije deaktivirali opremu i napustili podmornicu prije nego što su je spustili na dno. Slično je bilo s U-1277, čiji je kapetan, tvrdeći da nije vjerovao nijednoj primljenoj naredbi o predaji putem radija, odveo podmornicu do obale Portugala, gdje ju je potopio 3. lipnja 1945. Posada je doplivala do obale, internirana od strane portugalskih vlasti i kasnije predana Britancima. Točan razlog potapanja i dalje je predmet rasprava. Neki tvrde da je kapetan djelovao iz osjećaja časti, drugi da je želio spriječiti zarobljavanje podmornice zbog straha od sovjetskih odmazda. Jedino je jasno da je potpuno ignorirao naredbu da preda brod netaknut. Bilo je i podmornica koje jednostavno nikada nisu saznale da je rat završio. Geografija Atlantika mogla je službenu poruku pretvoriti u daleki šapat, filtriran smetnjama i atmosferskim poremećajima. U 123 primjerice primio je zbunjene naredbe tijekom nekoliko dana, sve dok konačno nije izronio i presretnut od britanskih brodova. U svom dnevniku radio operater je zapisao da je čuo više glasova koji zahtijevaju predaju, ali nijedan nije dolazio iz njemačkog zapovjedništva. Ta nedostatna službena potvrda bila je dovoljna da kapetan odgodi izvršenje bilo koje instrukcije. Neke podmornice plovile su toliko daleko od Europe da su tjednima shvaćale da je rat završen. Proširenost Atlantika podrazumijevala je zone s neurednom komunikacijom. U-booti na misijama prema Južnoj Americi, Africi ili Karibima bili su posebno ranjivi na dezinformacije. Kad su se konačno pojavili pred američkim ili britanskim snagama, njihove posade djelovale su odvojeno od stvarnosti.
danima ili tjednima operirali su u strogim rutinama ne shvaćajući da je sukob završio. Čak i nakon 8. svibnja saveznici su nastavili bilježiti potapanja brodova izazvana njemačkim podmornicama koje nisu bile svjesne prekida neprijateljstava. Najšokantniji slučaj bio je SS Black Point, američki teretni brod potopljen 5. svibnja 1945. kada je rat u Europi bio praktički završen. Podmornica odgovorna za to, U-853, ignorirala je sve pozive za prekid vatre. Progonili su je i uništili američki brodovi ispred obale Rhode Islanda. Njezini ostaci postali su jedno od najposjećenijih brodoloma za ronioke u poslijeratnom razdoblju. Na kraju, popis U-boota koji nikada nisu primili naredbu o predaji ili su je ignorirali uključuje slučajeve zbunjenosti, izolacije, očajničkih odluka i individualnih činova koji su osporili logiku režima u raspadu. Mnoge od tih podmornica nestale su u tišini, bez svjedoka. Ocean ih je progutao u vremenu kada rat formalno više nije postojao, ali gdje su posljedice kaosa još uvijek opstajale u svakom kutku Atlantika. U međuvremenu, druge podmornice, u pokušaju da izbjegnu zarobljavanje, poduzele su ekstremne rute prema udaljenim lukama Sjeverne Europe, produžujući svoju posljednju misiju dalje od predvidivog. U-booti poslani u udaljene luke kako bi se izbjeglo zarobljavanje. Kada je njemački poraz postao neizbježan, puno prije pada Berlina, mornaričko zapovjedništvo već je predvidjelo da se neki U-booti neće moći vratiti u tradicionalne baze Kriegsmarine bez rizika da padnu u neprijateljske ruke. Od 1944. kada su saveznički bombardmani uništili veliki dio utvrđenih skloništa u Francuskoj, mnoge podmornice koje su djelovale u Atlantiku morale su se preseliti prema sjeveru, u Norvešku, Dansku i druge udaljene baltičke objekte. Te luke, udaljene od glavnih bojišnica, postale su posljednja utočišta njemačke podmorske flote. Ondje se odvijala malo poznata drama, pokušaj očuvanja, skrivanja ili barem spašavanja određenih U-boota prije kapitulacije. Norveška je bila središte ove strategije. Od okupacije 1940. godine norveška obala nudila je Kriegsmarineu niz dubokih, uskih i lako branjenih fjordova idealnih za skrivanje podmornica. Tamo su izgrađeni podzemni objekti poput bunkera Bruno, Dora 1 i Dora 2, golemi betonski kompleksi namijenjeni zaštiti U-boota od britanskih bombardiranja. Kako su baze u zapadnom Atlantiku padale jedna za drugom, Brest, Lorient, La Rochelle i Saint-Nazaire, strateški značaj Norveške eksponencijalno je rastao. Krajem 1944. godine njemačko zapovjedništvo koncentriralo je ondje više od 100 podmornica, mnoge u fazi popravka ili opremanja. Među njima su bile i napredne jedinice modela Tip 1 i 21 i Tip 1 i 23, čija je tehnologija bila toliko vrijedna da se smatralo neophodnim spriječiti njihovo zarobljavanje. Dönitz i njegovo osoblje vjerovali su da Norveška može izdržati mjesecima nakon pada kontinentalne Njemačke, zahvaljujući teško pristupačnoj geografiji i potpunim divizijama vojske još stacioniranim ondje. Iz tog razloga, kada je rat došao kraju, nekoliko U-boota dobilo je izričite ili implicitne naredbe da se upute prema norveškim lukama. Neki su krenuli iz voda Sjevernog Atlantika, drugi iz Sjevernog mora, a neki čak iz Baltičkog mora. Cilj nije bio nastaviti rat, već se povući u područje gdje su šanse za urednu predaju ili kontrolirano dobrovoljno uništenje bile veće. Jedna od najvažnijih luka u ovom pokretu bila je Trondheim, gdje su bunkeri Dora smještali nekoliko podmornica nove generacije. Ondje je stigao primjerice U-2511, prvi operativni Tip 21. Njegov kapetan, Adalbert Schnee, dobio je kontradiktorne naredbe. S jedne strane, instruirano mu je izvršavati završne patrole protiv savezničkih konvoja. S druge strane, naređeno mu je izbjegavati bilo kakvu situaciju koja bi mogla rezultirati zarobljavanjem. Kada je predaja postala službena, Schnee je odveo svoju podmornicu u Trondheim, gdje se predala bez incidenata.
Britanci, ulaskom u Dora Pljeki, bili su zapanjeni razinom inženjerskog dizajna bunkera i prisutnošću nekoliko U-boota, koji su još bili u fazi testiranja. Sjevernije u Narviku okupile su se podmornice iz Atlantika. Neke su jedva izbjegle savezničke zračne napade. U 295, primjerice, stigao je s oštećenjima na pramcu i jedva dovoljno goriva za manevriranje u fjordu. U Narviku su zabilježene scene koje danas izgledaju kao da su iz filmskog scenarija. Podmornice tiho ulazeći, sporo, dok saveznički avioni nadlijeću područje bez napada, svjesni da je prekid vatre na snazi, ali nesposobni potvrditi koje njemačke jedinice poštuju naredbe. Među U-bootovima koji su tražili utočište u Norveškoj bio je i U-530, protagonist zbunjenosti opisanih u prethodnom poglavlju. U početku je njegov kapetan razmatrao putovanje prema Trondheimu ili Bergenu, ali nesigurnost oko prisutnosti britanskih trupa natjerala ga je da promijeni smjer prema jugu. Odluka, u kombinaciji s nedostatkom komunikacije s njemačkim zapovjedništvom, završila je njegovim poznatim putovanjem prema Argentini. Danska, s druge strane, primila je manji, ali značajan broj podmornica. Plitke vode Kattegata i Skagerraka predstavljale su rizik, jer su U-bootovi bili ranjivi na detekciju i zračne napade. Ipak neki su kapetani preferirali luke poput Frederikshavna ili Helsingöra, gdje su još postojali spremnici goriva i operativne radionice. Za mnoge je Danska bila privremeno odredište dok nisu donijeli odluke o predaji ili uništenju. Podmornice koje su izabrale danske luke često su to učinile iz očaja. U 534, primjerice, otkriven je i napadnut od britanskih aviona 5. svibnja 1945. Samo dan nakon naredbe o prekidu neprijateljstava. Napad je doveo do njegovog potapanja u tjesnacu Kattegat. Decenijama kasnije, njegovo je podizanje omogućilo proučavanje jedne od posljednjih aktivno potopljenih podmornica u sukobu. U Baltičkom moru situacija je bila još kaotičnija. U-bootovi koji su pokušavali doći do udaljenih luka poput Kijela, Flensburga, Hele, Warnemündea ili čak malih pristaništa na otocima Baltičkog mora suočavali su se sa sovjetskim prodorima i nedostatkom pouzdanih informacija. Neki su uspjeli doći do područja još pod njemačkom kontrolom, drugi su naišli na luke već zauzete od sovjetskih trupa koje nisu oklijevale zarobiti posade. U određenim slučajevima cijele podmornice zarobljene su između neprijateljskih linija ili u lukama bez izlaza na otvoreno more. Jedna od najspektakularnijih epizoda dogodila se s podmornicama zarobljenim u području Gotenhafena. Nekoliko U-boota tamo stacioniranih dobilo je naredbu da se povuku prema zapadu, ali sovjetski prodor bio je toliko brz da mnoge posade jednostavno nisu mogle isploviti. U 11 je zarobljen netaknut od strane Sovjeta, dok su druge podmornice namjerno zapaljene od strane svojih posada prije napuštanja pristaništa. Scena u Gotenhafenu karakterizirala se kombinacijom vojne discipline i civilnog očaja. Tisuće izbjeglica pokušavale su pobjeći dok su podmorničari uništavali dokumente, palili opremu i otvarali poplavne ventile. Suprotno tome, neki U-bootovi uspjeli su doći do iznenađujuće udaljenih i gotovo nepoznatih luka. Na Farskim otocima par njemačkih podmornica neočekivano je isplovilo, tražeći privremeno utočište prije nego što su nastavili prema Norveškoj. Lokalna vlast, pod britanskom kontrolom, bila je prisiljena improvizirati mjere prijema, jer nisu imali vojnu infrastrukturu za rukovanje neprijateljskim podmornicama. Zabilježeni su čak slučajevi U-boota koji su pokušali sakriti se u islandske fjordove, iako je većina na kraju otkrivena od strane Kraljevske mornarice. Ekstremni uvjeti i nedostatak logističke podrške činili su te manevre praktički nemogućima više od nekoliko dana. U svim tim kretanjima cilj je bio uvijek isti – izbjeći neposredno zarobljavanje. Bilo da se radilo o očuvanju tehnologije, zaštiti posada od padanja u sovjetske ruke ili jednostavno izvršavanju kontradiktornih naredbi u svijetu koji se raspadao,
Njemački kapetani očajnički su tražili bilo koju udaljenu luku koja bi mogla ponuditi posljednju priliku za manevar. Većina tih podmornica predala se nekoliko dana kasnije, shvativši da više ne postoji središnje njemačko zapovjedništvo sposobno podržati njihov otpor. Drugi su međutim zarobljeni od savezničkih snaga, posebno Britanaca i Kanađana koji su u ovom procesu igrali puno aktivniju ulogu nego što se obično spominje. Kanadsko sudjelovanje u zarobljavanju i evaluaciji U-boota malo je priča iz neposredne poslijeratne faze bile toliko podcijenjene kao kanadsko sudjelovanje u zarobljavanju, transportu i evaluaciji U-boota koji su se predali u svibnju 1945. U povijesnoj predodžbi često se vjeruje da su Kraljevska mornarica Velike Britanije i Američka mornarica monopolizirali upravljanje zarobljenim njemačkim podmornicama. Međutim, Kanada je igrala ključnu ulogu u fazi koja je kombinirala pomorske operacije, tehničku obavještajnu aktivnost i složenu logistiku nadzora mora. Razlog kanadskog sudjelovanja bio je napisan u samoj geografiji. Tijekom rata grad Londonderry služio je kao jedna od glavnih baza Kraljevske kanadske mornarice. Ondje su djelovale čitave flotile kanadskih eskorta zadužene za zaštitu atlantskih konvoja, jednog od najvažnijih zadataka za saveznički napor. Ti brodovi imali su iskusne posade, ojačane godinama antisubmarinskih patrola. Kada su se U-bootovi počeli masovno predavati, Kanađani su se nalazili u idealnoj poziciji za njihovo presretanje, eskortu i kontrolu. Za razliku od drugih zemalja, Kanada je imala flotu koja je opsesivno trenirala otkrivanje i neutralizaciju podmornica. Rat u Sjevernom Atlantiku bio je njihova škola borbe. Zbog toga, kada je britansko admiralitet primio prve poruke u otvorenom kodu od predanih U-boota, poslao je kanadske jedinice da ih presretnu. Nije se radilo o simboličnom pitanju. Kanađani su bolje od bilo koga poznavali taktičko ponašanje njemačkih podmornica i bili su obučeni reagirati na svaki znak obmane. Prva važna interakcija dogodila se 10. svibnja 1945. kada je kanadski razarač HMCS Victoriaville presreo u 889 u vodama Sjevernog Atlantika. Operacija je bila metodična. Podmornica se pojavila pred kanadskim brodom s posadom formiranom na palubi, strogo poštujući savezničke upute. Kapetan Victoriaville poslao je čamac s naoružanom posadom da preuzme kontrolu nad U-bootom, pregleda otvorene šahtove i osigura torpedni prostor. U roku od nekoliko minuta podmornica je bila pod kanadskom kontrolom. U 889 bio je jedan od najvrijednijih plijenova kraja rata. Bio je to tip 9C/40, opremljen snorkelom i s većinom sustava netaknutima. Kanadski tehničari bili su iznenađeni kvalitetom njemačkih optičkih instrumenata, navigacijskih sustava i elektroničke opreme na brodu. Sve to kasnije je poslano u kanadske laboratorije na detaljnu analizu. Slično se dogodilo 13. svibnja kada je kanadski razarač HMCS Buckingham zarobio U-190. Ova podmornica, odgovorna za potapanje kanadskog rudarskog broda HMCS Esquimalt nekoliko tjedana ranije, predala se bez otpora. Za kanadsku posadu ukrcavanje nije bio samo operativni čin. Bilo je to emotivno polaganje računa. Ipak, pomorska disciplina prevladala je. Posada U-190 tretirana je prema savezničkim pravilima, a podmornica je bila eskortirana do Newfoundlanda radi tehničke evaluacije. Posebno simbolična scena dogodila se kada je U-190 stigao u luku. Kanađani su podigli svoju zastavu nad zarobljenom podmornicom, gest koji je odražavao i pobjedu i važnost koju je Kraljevska kanadska mornarica stekla tijekom sukoba. Podmornica je ostala u službi Kanade godinama kao jedinica za obuku, pokazujući praktičnu vrijednost zarobljene opreme. Kanadsko sudjelovanje nije se ograničilo na inicijalno zarobljavanje. U Londonderryu, gdje su se koncentrirali deseci predanih U-boota, Kanađani su preuzeli zadatke inspekcije, privremenih popravaka i deaktivacije opasnih mehanizama.
Poseban tim pod britanskom koordinacijom, ali u velikoj mjeri sastavljen od tehničara RCN-a, bio je zadužen za rastavljanje torpeda, neutralizaciju eksplozivnih naprava i onesposobljavanje sustava koji su mogli predstavljati rizik. Taj je posao nosio stvarne opasnosti. U nekoliko podmornica otkrivene su naprave pripremljene za samouništenje, instalirane tijekom posljednjih dana travnja, kada je operacija Regenbogen još bila u tijeku. U jednom slučaju kanadski tehničari otkrili su djelomično aktiviran mehanizam u baterijskom prostoru, čija bi detonacija mogla uništiti podmornicu i prouzročiti brojne žrtve. Vještina stručnjaka spriječila je eksploziju, ali kanadska uloga imala je i znanstvenu komponentu. Iako su Britanci i Amerikanci zadržali najnaprednije modele, poput Tip NAN, Kanada je imala pristup širokoj lepezi njemačke opreme, uključujući radare, hidrofone i komunikacijske sustave. Inženjeri National Research Council of Canada poslani su da evaluiraju te uređaje. Njihova analiza doprinijela je razvoju kanadske antisubmarinske opreme u poslijeratnom razdoblju, a kasnije i tijekom hladnog rata. Jedna od značajnijih studija odnosila se na njemački sustav Balkongerät, naprednu verziju hidrofon, koji je omogućavao preciznije otkrivanje savezničkih konvoja. Kanadski tehničari bili su impresionirani osjetljivošću i počeli su integrirati dijelove principa u vlastiti dizajn senzora. Slično tome, njemačke baterije, kompaktnije i učinkovitije od savezničkih ekvivalenata, bile su analizirane i djelomično replicirane. Kanada je sudjelovala i u eskorti i transferu podmornica prema američkim lukama. Pomorska suradnja između Ottave i Washingtona bila je vrlo bliska tijekom cijelog rata, a u poslijeratnom razdoblju taj tehnički odnos je održan. Nekoliko U-boota zarobljenih ili predanih pod kanadskom kontrolom privremeno je predano američkoj mornarici radi evaluacije, posebno onih opremljenih snorkelom. Iskustvo Kanade u antisubmarinskom ratu bilo je toliko opsežno da su mnogi američki časnici vjerovali njihovom kriteriju u klasifikaciji podmornica prema tehnološkoj vrijednosti. To objašnjava zašto su neke jedinice, poput U-190, zadržane u Kanadi umjesto da budu poslane u SAD ili Veliku Britaniju. U određenim slučajevima Amerikanci su čak tražili kanadske posade za pomoć u upravljanju zarobljenim podmornicama tijekom prvih tjedana inspekcije. Najznačajniji doprinos Kanade bio je u operativnoj sferi, upravljanje završetkom bitke za Atlantik. Kada su se U-bootovi počeli masovno predavati, pomorske rute između Newfoundlanda, Islanda i Sjeverne Irske pale su uglavnom pod nadzor Kraljevske kanadske mornarice. Tijekom kritičnog tjedna, od 5. do 12. svibnja, kanadski brodovi eskortirali su većinu U-boota prema određenim lukama. Bio je to simboličan završetak borbe koju je Kanada vodila 6 godina s flotom, koja je na početku rata bila tek nekoliko zastarjelih razarača. Kanadska prisutnost bila je također ključna kako bi se spriječilo da podmornice u bijegu pokušaju prijeći u otvorene vode ili na nepoznate destinacije. U jednom posebnom slučaju, U-boot koji je pokušao skrenuti prema jugu presreo je HMCS Moncton, koji mu je naredio promjenu kursa pod prijetnjom paljbom. Podmornica je poslušala, potvrđujući ono što mnogi pomorski povjesničari tvrde. U posljednjim danima rata Kanađani su imali operativnu sposobnost koja je mogla konkurirati bilo kojoj velikoj pomorskoj sili. Kako su prolazili tjedni, uloga Kanade postupno se smanjivala, ali njezin utjecaj bio je već konsolidiran. Kada je došlo vrijeme odlučivanja o konačnom sudbini zarobljenih podmornica, Kanađani su sudjelovali u raspravama s Britancima i Amerikancima. Mnogi U-bootovi bili su predviđeni za studije, testiranja ili razgradnju, drugi su namjerno potopljeni kao dio međunarodne operacije. Podmornice namjerno potopljene od strane saveznika radi uravnoteženja pomorskih snaga. Masovna predaja U-boota početkom svibnja 1945 ispunila je britanske luke groteskno tihom flotom. Stotine podmornica poredanih u redu, mnoge još mirisale na svježe izgoreni dizel, druge prekrivene soli nakon dugih putovanja.
Bio je to savršen plijen s tehnološke perspektive, ali i politički problem prve magnitude. Prema preliminarnim dogovorima savezničkih sila, sve zarobljene njemačke podmornice morale su se podijeliti između Ujedinjenog kraljevstva, Sjedinjenih Američkih Država i Sovjetskog saveza. Upravo je taj posljednji dio, koji je uključivao isporuku strateškog materijala SSSR-u, izazvao paniku u Londonu. Kraljevska mornarica dobro je znala što znači ravnomjerna raspodjela. Sovjetski savez dobio bi desetke netaknutih njemačkih podmornica, uključujući nekoliko opremljenih snorkelom, naprednim sonarima, preciznim optičkim periskopima i baterijama sposobnim za duge zarone. Drugim riječima, Sovjeti bi odmah dobili tehnološki poticaj koji bi mogao promijeniti pomorsku ravnotežu u poslijeratnom razdoblju. Do 1945. godine željezna zavjesa još nije postojala, ali nepovjerenje jest. Churchill i admiralitetski vrh potpuno su svjesni da prijetnja neće doći iz Njemačke, nego s istoka. Tako je nastala jedna od najdiskretnijih, a ujedno i najodlučnijih operacija poslijeratne Europe. Saveznička odluka o sustavnom uništavanju većine zarobljenih U-boota, kako Moskva ne bi mogla zahtijevati njihovu isporuku. Operacija je dobila kriptično ime Deadlight, mrtva svjetlost. Planiranje Deadlighta počelo je samo nekoliko dana nakon završetka rata u Europi. Krajem svibnja britanski admiralet već je imao detaljne informacije o stanju svake predane podmornice. Neke su bile sposobne za plovidbu, druge su trebale popravke. Neke su jednostavno bile plutajući otpad. Podmornice su klasificirane u 3 skupine. Skupina A, jedinice pogodne za plovidbu i tehnološka ispitivanja. Skupina B, jedinice koje se mogu vući, ali ne mogu same ploviti. Skupina C, jedinice previše oštećene za vuču, predviđene za potapanje u lukama ili obližnjim područjima. Od više od 174 predana U-boota, gotovo svi su prije ili kasnije uključeni u Deadlight. Cilj operacije bio je jasan. Potopiti podmornice u Sjevernom Atlantiku, daleko od trgovačkih ruta, na dubinama gdje bi bilo praktički nemoguće njihovo ponovno podizanje. Odabrano područje nalazilo se oko 100 milja sjeverozapadno od Irske, u zoni uzburkanog mora, gdje vjetrovi i struje otežavaju bilo kakvu buduću inspekciju. Unatoč strateškoj jasnoći, izvođenje je od početka bilo komplicirano. Mnoge podmornice bile su u očajnom stanju nakon tjedana napuštanja ili djelomičnog sabotaže. Neke su imale zahrđale ventile, oštećene trupe ili neispravne motore. Čak i dolazak do mjesta potapanja bio je logistički izazov. Standardni postupak Deadlighta bio je teoretski jednostavan. Podmornicu se vuče do označene zone, zatim se otvaraju poplavni ventili ili detoniraju unutarnje eksplozivne naprave. Ako to ne uspije, potapa se vatrom s broda ili zračnim napadima. No Atlantik je imao svoje planove. Prva grupa U-boota namijenjenih Deadlightu isplovila je u studenom 1945. Meteorološki uvjeti bili su toliko loši da je nekoliko podmornica slučajno potonulo prije nego što su stigle do označenog mjesta. Ova prerana potapanja izazvala su napetosti između Britanaca i Amerikanaca, jer su neki sumnjali da admiralet namjerno sabotira međunarodnu raspodjelu, potapajući jedinice koje su trebale biti isporučene SSSR-u. Jedan od najkomentiranijih slučajeva bio je U-3514, moderni tip 1 i 21. Tijekom vuče, oluja je prekinula užad, a podmornica je polako potonula dok su britanski mornari promatrali bez intervencije. Za sovjetsku mornaricu taj incident nije bio ni slučajan ni beznačajan. Britanski admiralet inzistirao je da nema razloga za sumnju, ali nezadovoljstvo je trajalo mjesecima. Drugi značajan slučaj uključivao je U-1407, također tip 1 i 21. Britanci, fascinirani njegovom tehnologijom, odlučili su ga obnoviti i koristiti za vlastitu flotu. Umjesto potapanja, podmornicu su vukli,
popravili i preimenovali u HMS Meteorite, koristeći je godinama kao ispitnu jedinicu za podmornice s alternativnim pogonom. Za Sovjete taj je čin potvrdio njihove sumnje. Britanci su potapali samo ono što nisu htjeli zadržati. Većina podmornica ipak nije imala tako sofisticiranu sudbinu. Scena se ponovila više od 100 puta. Britanski brodovi vukli su zahrđale U-bootove, udarajući valove, opasno se njihajući dok konačno na označenom mjestu nisu potopljeni gotovo kirurškom hladnoćom. Ponekad bi razarači ispaljivali salve artiljerije kroz trup. U drugim slučajevima avioni RAF-a bacali su torpeda da ubrzaju potapanje. U 1105, poznat po tome što je bio jedan od rijetkih s gumeno-anekoičkim premazom dizajniranim za apsorpciju sonarnih valova, namjerno je potopljen kako tehnologija ne bi pala u ruke Sovjeta. Admiralet je odluku opravdao tvrdnjom da je materijal već detaljno proučen. SSSR je primio tek mali dio U-boota obećanih. Svega 4 ili 5 jedinica izravno iz njemačkih luka 1945. Većina tih brodova nije bila u dobrom stanju i nijedna nije pripadala grupi naprednih električnih ili eksperimentalnih podmornica. Za Sovjete to je bila poniženje, za Britance diplomatska tiha pobjeda. Jedna od najvećih ironija operacije Deadlight bila je kontrast između savezničke obsesije uništavanjem U-boota i tajne, ali očite fascinacije tehnologijom koju su uništavali. Inženjeri iz Velike Britanije, SAD-a, pa čak i Kanade tjednima su proučavali svaki sustav prije nego što su odobrili potapanje. Periskopi Zeiss, snorkeli, njemačke baterije, velike kapacitete, sustavi brzog uranjanja i hidrodinamički kormila kopirani su i prilagođeni savezničkim podmornicama tijekom hladnog rata. Svaki U-boot potopljen u Deadlightu bio je, u stvari, vidljivi kraj prethodnog procesa intelektualnog demontažnog rada. Sve što se moglo naučiti, već je naučeno. Sve što je moglo predstavljati prednost za Sovjetski savez, moralo je nestati u dubinama Atlantika. Političke napetosti između Londona i Moskve rasle su sa svakim mjesecem kašnjenja u isporuci U-boota. U internom izvješću od prosinca 1945. godine jedan britanski admiral napisao je bez okolišanja: nijedna napredna njemačka podmornica ne smije dospjeti u sovjetske ruke ni pod kojim uvjetom. I tako je i bilo. Do sredine 1946. gotovo svi zarobljeni U-bootovi, više od 110 jedinica, počivali su na dnu Sjevernog Atlantika, neki potopljeni prema planu, drugi ostavljeni da potonu zbog nemara ili prikrivenog dizajna. Ocean je postao njihovo konačno groblje. Dok su se njihovi trupovi polako hrđali pod atlantskim strujama, njihove posade doživljavale su sasvim drugačiju sudbinu: interniranje, repatriaciju, političko preodgajanje i težak povratak u razorenu Njemačku. Život posada nakon predaje, interniranje, repatriacija i povratak u razrušenu Njemačku. Kada su se U-bootovi poredali u britanskim lukama, sada već kao tihi trupovi, bez streljiva, bez zastava i s posadama formiranim na palubi, započeo je za tisuće njemačkih podmornika proces potpuno drugačiji od onoga što su zamišljali tijekom rata. Za mnoge je predaja značila preživljavanje. Vjerojatnost smrti u podmorničkoj službi bila je najveća među svim njemačkim vojnim granama. S više od 30.000 poginulih mornara, gotovo 70% ukupnog broja. Ali preživljavanje nije značilo slobodu. Slijedilo je dugotrajno razdoblje interniranja, premještaja, ispitivanja, nesigurnosti i spore osobne obnove. Prvi kontakt podmornika s porazom uvijek je bio isti. Po dolasku u luku, britanski mornari ukrcavali bi se na U-bootove, naređivali posadi da iziđe na palubu i formira se. Oficirima su odmah oduzimali pištolje, noževe, dokumente i precizne satove. Radiooperatori morali su predati svoje šifre i sve kriptografske uređaje koje su uspjeli sačuvati. Saveznici su se bojali sabotaže čak i nakon predaje. U više U-boota pronađene su protivukrcajne naprave postavljene tijekom posljednjih dana travnja. Kada je podmornica bila osigurana, započinjala je faza klasifikacije.
Mornari su prevoženi na savezničke brodove koji su služili kao privremeni transporti. Većina ih je prvo odvedena u britanske luke poput Londonderrya, Rossita, Liverpoola ili Portsmoutha, gdje su započela inicijalna ispitivanja. Oficiri su podvrgavani detaljnijim intervjuima, posebno kapetani i zapovjednici strojeva, jer je njihovo tehničko znanje bilo vrijedno za procjenu stvarnog stanja njemačke flote. Ispitivanja nisu obično bila nasilna. Za razliku od istočnog bojišta, Britanci su se pridržavali strogih protokola prema ratnim zarobljenicima. Međutim, postojala je psihološka napetost. Saveznički su oficiri znali da su mnogi podmornici uništili dokumente, potopili opremu ili pokušali izbjeći predaju. Pitanja o rutama, lukama, komunikacijama, snorkelima i protupodmorničkim taktikama bila su stalna. Cilj je bio prikupiti što više informacija prije premještaja zarobljenika u organiziranije logore. Po završetku inicijalne faze, posade su slane u ratne logore u Ujedinjenom kraljevstvu. Najvažniji bio je kamp 186 u Bridgendu, Wales, gdje su koncentrirani mornari i oficiri iz različitih flotila. Također su postojale grupe poslane u Farnham, Catterick, Featherstone Park i druge objekte diljem Engleske i Škotske. Uvjeti su varirali. Iako nisu trpjeli fizičko zlostavljanje, zatvorenici su se suočavali s dubokom nesigurnošću. Nisu znali hoće li uskoro biti repatriirani, poslani na rad u poljoprivredna ili industrijska područja ili prebačeni u druge zemlje. Neki su se bojali predaje Sovjetima, što je gotovo značilo smrtnu presudu. Drugi su jednostavno bili dezorijentirani. Institucija kojoj su posvetili život nestala je preko noći. U tim logorima podmornici su se prvi put suočili s neaktivnošću. Godinama su živjeli u skučenim prostorima U-boota, spavali u smjenama, udisali zrak prepun dizela i vlage, suočavali se s stalnim napadima. Sada su odjednom imali krevete, toplu hranu i slobodno vrijeme. Mnogi su se osjećali nelagodno u toj tišini. Neki su je opisivali kao čudnu prazninu, manje podnošljivu od svakodnevnog straha od borbe. Unutarnja disciplina se održavala. Podmornici su općenito bili najkohezivnije jedinice Kriegsmarinea. Nastavljali su voditi popise, čistili zajedničke prostore i organizirali sportske aktivnosti. No pojavile su se i napetosti. Mala skupina fanatika još je branila Reich, dok je većina samo željela kući. Repatriacija nije bila trenutna. Godine 1945. i 1946. stotine tisuća njemačkih zarobljenika zagušile su britanske i američke logore. Logistika je bila složena, a saveznici su željeli biti sigurni da nijedan član podmorničke sile nije bio uključen u ratne zločine ili tajne aktivnosti. Ipak, mnogi podmornici repatriirani su prije drugih zatočenika iz jednostavnog razloga. Saveznici su procijenili da U-bootovi, iako razorni, nisu počinili sustavne zločine poput nekih kopnenih jedinica. Rat podmornica bio je vođen tehničkom, a ne ideološkom logikom. Značajan dio posada prebačen je u Kanadu, osobito u logore u Ontariju, Quebecu i Novoj Škotskoj. Tamo su mjesecima obavljali poljoprivredne ili šumske radove, aktivnosti koje su mnogi opisali kao čudno umirujuće. Dolazak kanadske zime bio je šok za ljude navikle na europske klime ili gotovo tropsku toplinu unutar podmornice. Sjedinjene Američke Države primile su manje grupe. Neki su podmornici poslani u objekte u Virginiji, Maineu i Floridi, gdje su obavljali fizičke poslove ili sudjelovali u dugotrajnim tehničkim ispitivanjima. Amerikanci su bili posebno zainteresirani za sonar operatere i tehničare električnih motora. Za mnoge je ovo bio prvi kontakt s civilnim životom izvan Europe. Neki su opisivali američki tretman kao distanciran, ali respektabilan, drugi kao labaviji od britanskog. U svakom slučaju cilj ispitivanja bio je jasan: naučiti sve što je moguće prije repatriacije. Povratak u Njemačku bio je spor proces. Prve grupe počele su se vraćati krajem 1946.
Dolazili su u neprepoznatljivu zemlju, razoreni gradovi, milijuni raseljenih, glad i paralizirana ekonomija. Kriegsmarine je demontirana, uniforme zabranjene, a svaka referenca na vojnu prošlost smatrana je sumnjivom. Reintegracija nije bila laka. Mnogi podmornici proveli su godine pod strogom disciplinom i doživjeli ekstremna iskustva. Povratak u civilni život značio je prilagodbu okupiranoj, podijeljenoj i moralno poraženoj Njemačkoj. Većina se suočila s nedostatkom posla, ušteđevine i jasnog mjesta u novom društvu. Neki su pokušali vratiti se moru kao ribari ili trgovački mornari, ali njemačka pomorska industrija bila je devastirana. Drugi su radili u tvornicama, na obnovi ili u nisko pozicioniranim državnim poslovima. Bilo je i onih koji su emigrirali. Argentina, Brazil, Čile, Kanada i Južna Afrika primili su bivše podmornike u potrazi za novim životom. Psihološki pritisak ostavio je duboke posljedice. Mnogi bivši članovi podmorničke službe patili su od klaustrofobije, kroničnog stresa i depresije. Rat podmornica bio je ekstremno iskustvo. Mjeseci u minijaturnim prostorima, stalni strah od potapanja, beskrajne smjene i sigurnost da smrt može stići bez upozorenja. U poslijeratnom razdoblju nitko nije govorio o traumama. Jednostavno se očekivalo da ljudi nastave dalje. Neugodna tema, rijetko obrađena, bila je politička preodgoj. U nekoliko britanskih i američkih logora uveden je program denacifikacije njemačkih vojnika. Intenzitet je varirao, od informativnih sesija o demokraciji do obavezne projekcije dokumentaraca o koncentracijskim logorima. Neki podmornici odbili su ove aktivnosti, drugi su ih doživjeli kao neizbježne, ponižavajuće trenutke. No najsloženiji faktor bila je slava. Podmornička sila prikazana je u nacističkoj propagandi kao herojska elita. Nakon rata, podmornici su postali dvojbene figure, poštovani zbog tehničke discipline, ali i povezani s vojnom mašinerijom Rajha. Nitko nije točno znao kako se ponašati u novoj Njemačkoj. Sve se promijenilo 1955. kada je osnivanje Bundesmarine otvorilo neočekivana vrata. Nekim veteranima podmornica ponuđeno je da se pridruže novoj zapadno-njemačkoj mornarici, koja je nastojala izgraditi obrambenu silu unutar NATO okvira. Za neke je to bio povratak moru i prilika da obnove svoju profesiju. Za druge, neugodan podsjetnik na prošlost koju su željeli ostaviti iza sebe. Oduzimanje U-bootova od strane Francuske i njihova tajna upotreba u poslijeratnom razdoblju. Kada je rat završio, europske luke bile su prepune zarobljenih ili predanih njemačkih podmornica. Većina ih je bila koncentrirana u britanskim i američkim rukama, ali treći tih istrpljiv akter čekao je svoju priliku – Francuska. Razrušena njemačkom okupacijom, sa slabom mornaricom i narušenim vojnim ugledom, Francuska je u U-bootovima vidjela priliku za obnovu svoje pomorske moći i povrat međunarodnog utjecaja. Slijedio je proces pažljivo upravljanog prisvajanja njemačkih podmornica, koje su se godinama koristile iza zatvorenih vrata. Francuski interes za U-boote nije bio nov. Od 1943. Francuska slobodna pomorska obavještajna služba, djelujući iz Londona i Alžira, pratila je njemački tehnološki napredak u podmorničkom sektoru. Francuski inženjeri znali su da je Njemačka nadmašila saveznike u nekoliko područja: pogon podvodom, hidrodinamički dizajn i sposobnost dugotrajnog uranjanja. Posebno su modeli tip 21 i tip 23 predstavljali tehnološku revoluciju. Njihova kopija ili rekonstrukcija od nule zahtijevala bi Francusku barem 10 godina. Izravno ih zauzeti bila je idealna opcija. U početnim dogovorima o raspodjeli Francuska nije bila uključena kao izravni korisnik, jer je njezin vojni status tijekom rata bio dvojben. Međutim, Charles de Gaulle snažno je inzistirao u pregovorima, tvrdeći da pobjednička nacija mora imati pravo na proporcionalni dio njemačkog pomorskog plena. Konačno, 1946.
Francuska je dobila ovlaštenje za primanje nekoliko podmornica, iako je priroda te transferencije i danas predmet debate. Prvi veliki francuski uspjeh bila je zauzeće u 123 i u 510 dvije podmornice tip 9 koje su bile internirane u ponovno oslobođenim francuskim lukama. Obje su brzo pregledali britanski timovi, a zatim su predane Francuskoj kao materijal za oporavak. Francuzi su ih preimenovali u Morse i Mile i odmah počeli koristiti za obuku i instrukciju posada, ali to su bili tek prvi koraci. Glavni cilj Marine Nacionale bio je pribaviti barem jednu potpuno funkcionalnu električnu podmornicu najnovije generacije. Tada u scenu stupa U-2518, potpuno operativni tip 21. Britanci, fokusirani na vlastite studije, nisu imali resurse za istovremeno upravljanje svim naprednim modelima. Francuska je, održavajući blisku suradnju s Ujedinjenim kraljevstvom u pomorskim pitanjima, uspjela pregovarati o predaji U-2518, nakon što je jamčila da će se koristiti isključivo za testiranja i ne u agresivne svrhe, obećanje koje će uskoro biti dovedeno u pitanje. Kada je podmornica stigla u Cherbourg 1946, francuski inženjeri bili su impresionirani. Brod je predstavljao potpunu prekretnicu u odnosu na sve što je Francuska prije rata izgradila. U 2518 bio je brži pod vodom nego na površini, imao je hidrodinamički optimiziran trup za uranjanje i baterije velike kapacitete koje su omogućavale sate kontinuiranog boravka pod vodom. Za Marine Nacionale to je značilo dobiti 10 godina tehnološkog napretka odjednom. U 2518 je preimenovan u Roland Morillot u čast francuskog časnika poginulog 1915. godine. Njegova aktivacija označila je prekretnicu. Francuska je postala jedina država, osim Ujedinjenog kraljevstva i SAD-a, koja je neposredno nakon rata aktivno upravljala podmornicom tip 1 i 20. Roland Morillot postao je ispitna platforma za obnovu francuske podmorničke flote. Provođena su testiranja dubokog uranjanja, dugotrajne navigacije, ispaljivanja torpeda i noćnih simulacija napada. Svaki podatak bilježen je, analizirao i koristio kao osnova za buduće dizajne. Korištenje Rolanda Morillota također je imalo tajni aspekt. Iako službeno istraživački alat, Francuska ga je koristila u nekoliko patrolnih misija u Atlantskom oceanu, od kojih su neke bile klasificirane. Primjerice, 1950. podmornica je sudjelovala u vježbama praćenja NATO konvoja, testirajući američke protupodmorničke sposobnosti. Za iznenađenje mnogih savezničkih časnika, bivši U-boot nekoliko je puta uspješno prišao zaštićenim zonama neotkriven. Francuska je također dobila nekoliko manjih podmornica. 3 tip 7 prenesena su za eksperimentalnu upotrebu, uključujući u 4711 preimenovanu Laubije. Nisu bile tehnološki napredne poput tip 21, ali su bile robusne i lako održive. Koristile su se za obuku novih generacija francuskih podmornika. Suradnja između francuskih inženjera i bivših članova Kriegsmarinea stvorila je neočekivanu dinamiku. Mnogi njemački stručnjaci, nezaposleni nakon raspada njemačke mornarice, prihvatili su privremene ugovore kao tehnički savjetnici u Francuskoj. Njihovo znanje o električnim sustavima podmornica, snorkelima i baterijama bilo je ključno za potpuno razumijevanje tip 205 tehnologije. Službeno su djelovali kao civilni konzultanti, iako je njihova stvarna uloga bila šira. U radionicama u Toulonu i Brestu bivši članovi posada i mehaničari učili su francuske inženjere kako rastaviti i održavati Siemens-Schuckert električne motore, popraviti pritisne spojeve i modificirati unutarnje prostore bez ugrožavanja integriteta trupa. Ovaj ubrzani proces omogućio je Francuskoj razvoj vlastitih podmornica, izravno inspiriranih električnim U-bootovima. Među najpoznatijima bili su modeli Narval, Aretus i Daphne, svi u većoj ili manjoj mjeri pod utjecajem njemačke arhitekture.
Oblik trupa, hidrodinamičke linije i unutarnja raspodjela jasno su podsjećali na tip 21. Međutim, nijedan od ovih napredaka ne bi bio moguć bez oduzimanja zarobljenih U-bootova. Francuska ih nije samo proučavala, održavala ih je u aktivnoj službi mnogo dulje nego što je javno priznato. Roland Morillo, primjerice, ostao je operativan sve do sredine 1960-ih, mnogo dulje nego što je Ujedinjeno kraljevstvo zadržalo vlastite tip 20 modele. Ova dugotrajna upotreba izazivala je diplomatske napetosti. Sjedinjene Američke Države smatrale su da Francuska treba potpuno uskladiti tehnologiju s NATO standardima, dok je Pariz branio svoju pomorsku neovisnost. De Gaulle nikada nije potpuno prihvatio američki nadzor, a očuvanje njemačke tehnologije bila je metoda održavanja vlastite razvojne linije. Godine 1963. kada je Francuska počela raditi na budućem programu nuklearnih podmornica, mnoge lekcije naučene iz tip 20 integrirane su u prve preliminarne dizajne. Francuski inženjeri u internim dokumentima spominjali su odlučujući utjecaj električnih U-bootova na hidrodinamički koncept nuklearnih podmornica. Dok je Francuska jačala pomorsku moć zahvaljujući oduzetoj tehnologiji, Njemačka je živjela u radikalno drugačijoj situaciji. Nakon poraza strogo joj je zabranjeno posjedovanje podmornica, ratnih brodova i infrastrukture za njihovu gradnju. Ne, ta zabrana, premda stroga, nije bila trajna. Njemačka obnova i privremena zabrana podmornica. Njemačka bez podmorničke flote između 1945. i 1955. Kapitulacija Trećeg rajha nije uništila samo njemačku vojnu infrastrukturu. Ona je potpuno razorila i njemačku pomorsku moć. Nijedna druga zemlja uključena u rat nije prošla tako nagli prijelaz. Od posjedovanja najstrašnijih podmornica na svijetu do pravne nemogućnosti da se smije dizajnirati, popravljati ili graditi jedna podmornica. Između 1945. i 1955. Njemačka je živjela u apsolutnoj pomorskoj praznini. To je bilo 10 godina u kojima su industrija, tehnologija i znanje, akumulirano desetljećima, gotovo nestali pod strogim nadzorom savezničkih sila. Zabrana je formalizirana u dokumentima o predaji potpisanim u svibnju 1945. i dodatno pojačana stvaranjem Allied Control Council, tijela koje je upravljalo okupiranom Njemačkom. Ovaj savjet izričito je zabranio gradnju podmornica, dizajn prototipova, održavanje postojećih jedinica, posjedovanje tehničkih crteža i obuku osoblja u podmorničkim tehnikama. Riječ U-boot postala je sinonim za opasnu, sumnjivu i politički neprihvatljivu tehnologiju. Za saveznike, rat na Atlantskom oceanu bio je preskup da bi Njemačkoj dopustili čak i san o obnovi podmorničke flote. Njemačka brodogradilišta razmontirana su s gotovo kirurškom preciznošću, a stileri poput Blochmann Voss, Germania Werft, Deutsche Werke, Deschimag i Howaldtswerke svedeni su na prazne objekte ili preuređeni za civilnu proizvodnju. U nekim slučajevima saveznici su fizički uništili rampe za lansiranje, suhe doke i specijalizirane radionice. U drugim slučajevima cijeli strojevi poslani su kao ratna reparacija u Ujedinjeno kraljevstvo, Francusku i Sovjetski savez. Simbolički najvažniji aspekt bila je depuracija ljudskog znanja. Tisuće inženjera, tehničara i brodograditelja ostale su bez posla preko noći. Mnogi su ispitivani od strane saveznika, neki su emigrirali, neki našli privremeni rad u mehaničkim ili elektroindustrijama, a mali broj angažiran je od strane stranih sila. U neobičnom povijesnom obratu Francuska i Ujedinjeno kraljevstvo zaposlili su bivše njemačke inženjere da održavaju i proučavaju zarobljene U-boote, dok su SAD i Sovjetski savez pokušavali tajno dobiti tehničke savjete za unapređenje vlastitih podmorničkih flota. Njemačka je međutim službeno ostala paralizirana. Zabrana nije utjecala samo na inženjere, već i na mornare. Veterani Kriegsmarinea nisu mogli pristupiti nijednoj funkciji povezanoj s vojnom plovidbom.
Novi europski poredak želio je spriječiti svaki povratak njemačkog militarizma. Pomorske škole zatvorene su, tehnički priručnici oduzeti, a pomorske biblioteke zapečaćene. Njemačka podmornička strategija, koja je bila ključna u dvije svjetske ratne strategije Reicha, postala je zatvoreno, gotovo tabu poglavlje. U sjeni ove zabrane pojavile su se neočekivane tenzije i Ujedinjeno kraljevstvo i SAD prepoznali su da Njemačka posjeduje jedno od najiskusnijih tijela pomorskih inženjera na svijetu. Čak i uništena njemačka industrija i dalje je bila sinonim tehničke preciznosti. S početkom hladnog rata to iskustvo počelo je dobivati na vrijednosti koju je malo tko predvidio 1945. godine. Dok su zapadni saveznici nastojali spriječiti vojnu obnovu Njemačke, također su htjeli spriječiti da SSSR apsorbira sav preostali tehnički talent. Nekoliko njemačkih inženjera pozvano je privremeno raditi na savezničkim programima. Granica između ograničenja i korištenja bila je tenka i nejasna. Ipak, zemlja je bila vezana rukama i nogama. Između 1945. i 1955. nije postojala službena njemačka mornarica. Zemlji nije bilo dopušteno održavati čak ni naoružane obalne straže ili patrole. Luka su bile pod savezničkom kontrolom, a svaka plovila s vojnom sposobnošću morala su biti demontirana. Godine 1949, stvaranjem Savezne Republike Njemačke na zapadu, situacija se polako počela mijenjati. Njemačka administracija željela je povratiti kontrolu nad svojim teritorijalnim vodama, ali nije imala nikakvu pomorsku strukturu. Obnova je morala početi od civilnog sektora, luke, remorkeri, ribarski brodovi, bageri i manja trgovačka plovila. To je bio tihi preporod pod strogim nadzorom. U isto vrijeme u istočnom Berlinu Njemačka demokratska republika počela je formirati pomorska sigurnosna tijela pod sovjetskim nadzorom. Iako se nije govorilo o podmornicama, bilo je očito da njemački ljudski kapital i dalje vrijedi svim uključenim akterima. Prekretnica je nastupila s izbijanjem Korejskog rata 1950. SAD je shvatio da je slaba zapadna Europa strateški rizik. Trebali su da zapadna Njemačka postane pouzdan vojni saveznik unutar novog sustava saveza. Tada je počelo razmatranje stvaranja ograničenih njemačkih oružanih snaga, ali sposobnih integrirati se u obrambene strukture NATO-a. Godine 1951. formiran je Bundesgrenzschutz See, BGS See, vrsta ojačane obalne straže. Službeno nije bila vojna mornarica, ali u praksi obavljala je osnovne pomorske funkcije: patroliranje, sigurnost obale, traženje i spašavanje. Nekoliko časnika iz bivšeg Kriegsmarinea diskretno je regrutirano, ali bez vojnog čina. BGS bio je prvi jasan znak da apsolutna zabrana počinje popuštati. Istovremeno, njemačka brodogradilišta, koja su od 1945. preživjela proizvodnjom poljoprivrednih strojeva, civilnih brodova ili industrijskih dijelova, polako su ponovno stjecala tehničke kapacitete. Bivši odjeli za dizajn brodova obnovljeni su kao civilni inženjerski odjeli, iako su u praksi čuvali arhive i znanja koja nikada nisu potpuno nestala. Pomorski preporod činilo se neizbježnim, ali ključna prepreka još je bila na snazi. Gradnja podmornica strogo je zabranjena. Ni NATO ni SAD nisu smatrali razumnim dopuštanje Njemačkoj da ponovno upravlja podmorničkom flotom. Sjećanje na Sjeverni Atlantik bilo je još svježe. Veliki zaokret dogodio se 1955. kada je Savezna Republika Njemačka formalno uključena u NATO. To članstvo uključivalo je vojne i pomorske obveze. SAD je pritiskao da zapadna Njemačka sudjeluje u obrani Baltičkog i Sjevernog mora, što je zahtijevalo vlastite protupodmorničke sposobnosti, obučene posade i eventualno mogućnost upravljanja modernim podmornicama. Pregovori su bili složeni. Francuska se otvoreno protivila ponovnom posjedovanju podmornica. Ujedinjeno kraljevstvo bilo je pragmatičnije, sve dok je njemačka flota integrirana u savezničke strukture.
SAD, usmjeren na suzbijanje Sovjeta, podržavao je kontrolirani povrat njemačke pomorske moći. Konačno, u studenom 1955. službeno je formirana Bundesmarine, nova mornarica zapadne Njemačke. Iako su prve jedinice bile brodovi darovani od Sjedinjenih država i Ujedinjenog kraljevstva, interni dokument Pentagona navodio je da Bundesmarine dugoročno treba imati ograničene, ali učinkovite podmorničke kapacitete. Bio je to prvi formalni znak da je zabrana iz 1945 završila. Još nije bilo podmornica, ali struktura je bila spremna. Izgrađene su pomorske škole, centri za obuku i rekonstruirani brodogradili, inženjeri su vraćeni iz civilnog sektora, a pristup zapadnoj tehnologiji ponovno omogućen. Ponovni uspon njemačke podmorničke flote s Bundesmarinom, podmornice tip 201, 205 i 206 tijekom hladnog rata. Kada je Bundesmarine osnovana u studenom 1955. Zapadna Njemačka još uvijek nije imala dopuštenje za upravljanje podmornicama, ali rasprave su već bile u tijeku. Hladni rat promijenio je svjetski poredak. Baltičko more postalo je strateško bojište između NATO-a i Varšavskog pakta. Sovjetski savez godišnje je raspoređivao sve više napadnih podmornica, mnoge izvedene iz njemačke tehnologije, i operirao iz baza u Murmansku, Lijepaji i Kronstadtu. Za SAD, Ujedinjeno kraljevstvo i Norvešku bilo je očito da učinkovita obrambena linija zahtijeva prisutnost Njemačke na pomorskom krilu. Zapadna Njemačka imala je nešto što nijedna druga zemlja NATO-a nije posjedovala: tehničku, a ne samo vojnu, podmorničku tradiciju te tijelo inženjera sposobnih ponovno izgraditi sposobnosti od nule. Tijekom 1950-ih nekoliko bivših dizajnera iz carskih brodogradilišta, sada zaposlenih u civilnoj industriji, diskretno je konzultirano o mogućnosti reaktivacije pomorskih projekata u novoj demokratskoj Njemačkoj. Imena nisu objavljena, ali unutarnji izvještaji Ministarstva obrane spominju da je većina tehničkog znanja preživjela poslijeratno razdoblje jer je pohranjena u radionicama, uredima ili čak privatnim bilježnicama. Izazov nije bio malen. Bundesmarine je trebala moderne podmornice, ali je morala poštovati stroga pravila. Sva njemačka oružja morala su biti isključivo obrambena i operirati samo u vodama NATO-a. Osim toga, država je željela izbjeći bilo kakvu simboličku povezanost s U-bootovima iz prošlosti. Ponovni uspon trebao je biti tehnički, a ne ideološki. Godine 1959. Bundestag je službeno odobrio razvoj novih podmornica. Zadatak je dodijeljen brodogradilištu Howaldtswerke Deutsche Werft u Kielu, izravnim nasljednicima nekih od najnaprednijih graditelja U-bootova Drugog svjetskog rata. Naredba je označila prvi stvarni uspon tradicije koja je bila zamrznuta desetljeće. Cilj je bio stvoriti potpuno novu podmornicu, laganu, brzu, tihu i optimiziranu za operacije u plitkim vodama. Lekcije rata pokazale su da je Baltičko more usko, prepuno senzora i prirodnih prepreka, idealno za male prikrivene podmornice. Njemačka ih je morala graditi ne za ocean, nego za obranu zatvorenog i strogo nadziranog mora. Prvi opipljivi rezultat bio je tip 201, porinut 1962. godine. Radikalno se razlikovao od teških U-bootova prošlosti. Dug je svega 40 metara, deplasman pod vodom 450 tona i izrađen je potpuno od novog nemagnetskog čelika, inovacije koja je smanjivala detekciju od mina i sovjetskih senzora. Nemagnetski čelik, međutim, postao je i prva velika kriza nove flote. Iako je smanjivao detekciju, pod pritiskom dubine pojavile su se mikropukotine. Tijekom prvih testova nekoliko trupa tip 201 pokazalo je zabrinjavajuće strukturne probleme. Bundesmarine, još mlada i pod međunarodnim nadzorom, suočila se s dilemom otkazati projekt ili ga brzo popraviti. Odabrali su drugo. Njemački inženjeri, radeći protiv vremena, redizajnirali su trup, ojačali kritične zone i zamijenili dijelove eksperimentalnog čelika.
Ovo iskustvo dovelo je do tip 205, izravne evolucije tip 201, zadržavajući filozofiju malih dimenzija, ali s pouzdanijim materijalima. Porinut 1965. Tip 205 postao je prva potpuno operativna podmornica Bundesmarinea. Mali format idealan je za tajne misije u Baltičkom moru, sposoban manevrirati tamo gdje veće sovjetske podmornice nisu mogle bez rizika osnivanja. Opremljen je tihim električnim motorima i naprednim baterijskim sustavima, vrlo teško detektirati u kratkim zaronima. Njegovo ponašanje u vodi iznenadilo je čak i saveznike. Norveški dokument iz kasnih 1960-ih opisuje tip 205 kao izvanredno tih i manevrabilan, usporediv u prikrivenosti s umanjenim tipom 21. Referenca nije slučajna, iako Njemačka nije izravno kopirala električne U-boote iz rata, mnogi hidrodinamički principi preživjeli su u novim dizajnima. Podmornice tip 205 počele su patrolirati Baltičkim morem krajem 1960-ih. Njihova misija nije bila napad, nego detekcija. Ne uništavanje, nego promatranje. Bundesmarine postala je ključna u zapadnom nadzoru sovjetskog pomorskog kretanja. Od norveških fjordova do danskih voda, mali njemački podmornici djelovali su kao tihi čuvari mora, spremni za konflikt u bilo kojem trenutku. Pravi tehnološki skok došao je 1970-ih s uvođenjem tip 206, poboljšane i naprednije verzije tip 205. Na prvi pogled sličan, tip 206 imao je odlučujuća poboljšanja. Veća operativna dubina, učinkovitije baterije, modernizirane torpedne sustave i značajno smanjenje akustičkog otiska. Tehnologija akustičkog prikrivanja, usavršena u Njemačkoj od 1930-ih, omogućila je praktički nevidljivo djelovanje prema određenim sovjetskim senzorima. Trup. Tip 206 izrađen je od poboljšanog nemagnetskog čelika, razvijenog kroz godine istraživanja. Za razliku od neuspjelog materijala tip 201, ovaj čelik bio je otporan na pukotine i zadržao sve taktičke prednosti izvornog dizajna. Nevidljivost za magnetske mine i nisku interferenciju sa senzorima. Za NATO standarde, tip 206 postao je idealan za stalne misije nadzora i diskretno infiltriranje u neprijateljske vode. Taktička uloga ovih podmornica bila je specifična i ključna. U slučaju rata, tip 206 trebao je zauzeti strateške zone u Baltičkom moru kako bi detektirao sovjetske podmornice koje pokušavaju pristupiti Sjevernom moru ili ometati NATO konvoje. Mali, ali precizni poput skalpela, mogli su se skrivati u uvalama, nepravilnim morskim dnom ili čak među prometnim rutama. Bundesmarine je školovala cijele generacije podmorničara u ovim jedinicama. Za razliku od ekstremnog treninga Kriegsmarinea, novi pristup bio je profesionalan i tehnički. Podmorničari su učili modernu fiziku mora, električnu inženjeriju i tajne operacije. Kolektivna trauma masovnih gubitaka Drugog svjetskog rata oblikovala je doktrinu, preciznost, a ne odvažnost, preživljavanje, a ne fanatizam. Tijekom 1970-ih i 1980-ih tip 206 obavljao je tihe misije rijetko zabilježene u službenim izvještajima. Pratili su sovjetske pomorske vježbe, patrolirali dizel električnim podmornicama Varšavskog pakta, pregledavali podmorske kabele i bilježili kretanja koja su zatim dostavljena NATO centrima. Nekoliko puta tip 206 približio se na nekoliko metara sovjetskoj podmornici bez detekcije, moguće zahvaljujući kompaktnosti i izuzetnoj mehaničkoj tišini. Uspjeh je bio toliki da su NATO zemlje tražile slične modele. Izrael je kupio izvedenice tip 206 prilagođene svojim potrebama, a Južna Koreja i turska verzije kasnije. Njemačko brodograditeljstvo, jednom zabranjeno, postalo je referenca za srednje konvencionalne flote. Najzanimljivija činjenica, tip 206 operirao je sve do 2010, postavši jednom od najdugovječnijih posljeratnih linija podmornica u Europi.
Njihova izdržljivost i učinkovitost potvrdile su da njemački podmornički preporod nije bio simboličan povratak, već potpuni i tehnološki kompetentan. Povratak koji je započeo u zemlji bez prava na izgradnju podmornica, a završio Njemačkom, koja izvozi neke od najnaprednijih konvencionalnih podmornica na svijetu.